I pozdrav svima ljudi, ovdje je s vama Ginjazim, danas snimamo da li možemo da izdržimo da se ne nasmijemo. I krećemo. Kao što ovdje vidite, valjda ovaj jedan je čovjek zviždao, ona je probala isto. Ne znam da li ste vidjeli. Ali stvarno, baš se jako ljuljao i pah je na glavu. Ovo je bilo isto kao ono, ali samo što je unazad. Kao što ste vidjeli, mali uzeo lopatu i sam na sebe snijeg istris. Kao što ste vidjeli, ovdje se beba zabila u staklo. I otvorila je prikolicu, sad i ispala je. Sad će dijete ispast 100%. Kao što ste vidjeli, ona je bubnula od onog. Dijete je znači u pličak skočilo, ne znam, ali nije ni smiješno. Pa, već nije toliko smiješno. Ne. Ovo će dijete da jede nogom. What the fuck? What the fuck? Znači, oboje su se penjali na tobogan i ovaj jedan prije došao i gurnuo jednoga. Izvinite. Sam mislim da će pasti na leđa. Za ovo, ako molim vas čujete ovo ako čujete crtani ovo je Avatar, pošto ja njega volim gledati, ali nemojte mi zamjeriti. A dijete je ladno unazad otišlo. What the fuck?
do pola došlo. Skočili su sa djetetom ladno u snijeg. Wow. I to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali video. I molim vas bacite like i subscribe. I vidimo se.